U današnjoj ćemo nevjerojatnoj priči saznati od koga je otac Pio čuo riječi: ovo ti stvorenje povjeravam kao dragi kamen. Ostanite s nama. Hvalim Isus i Marija, ja sam Vid Milković i predstavljam YouTube kanal Stopama Padre Pija. Ovaj redovnik, kapucini čudotvorac i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Ako vi, član vaše obitelji ili prijatelji, trebate zagovor ovog moćnog sveca, pratite ovaj kanal, preplatite se, kliknite zvono podsjetnika kako biste bili obavješteni čim izađe novi video i lajkajte i podijelite naše videe s vašim prijateljima i članovima obitelji. Za vas smo pripremili poseban apostolat pod nazivom Voljeno dijete Padre Pija. Uključite se u ovaj apostolat i pomozite nam da priče o životu svetog Padre Pija dođu do što više ljudi. Sve potrebne informacije o apostolatu, kao i dobrobiti i blagoslovlje koje uključivanjem možete zadobiti, naći ćete u poveznici u opisu videa. Ovo osobito čudo korištenje je u procesu kanonizacije oca Pija, a sastoji se od niza različitih događaja koji su se odvili na tako nevjerojatan način. 18. siječnja 1905. godine Giovanni Battista Risani ležao je u krevetu i umirao. Njegova supruga Leonilda brinula se o njemu i bila je poprilično uzrojana zbog njegove skore smrti. Naime, ona je tada bila u visokoj trudnoći, očekujući porod svakoga časa. U jednom su trenutku psi neobično zalajali, na što se ona ustala smiriti ih, ostaviši krevet svoga umirućeg supruga. Upravo u tom trenutku počeli su porođeni bolovi, tako da je porod bio poprilično neizvjestan. Na kraju sve je dobro prošlo i Leonilda je skupila snagu, uzela dijete u naručje i popela se stepenicama do sobe svoga muža. Njezin je suprug nakon nekoliko trenutaka preminuo. No tijekom njenog poroda dogodilo se nešto neobično. Leonilda se prisjeća kako je tijekom trudova ispred sebe i po hodnicima vile vidjela fratra Kapucina i njegova je pojava bila vrlo ohrabrujuća. Ipak nije bila sigurna je li to bila halucinacija ili prava vizija. Beba koja se rodila postala je Markiza Giovanna i puno godina kasnije saznala je tu priču. Otkriveno je kada je otac Pio jednom prilikom pisao upravo od noći njezina rođenja, s nevjerojatnom istim spletom okolnosti. U to vrijeme otac Pio je bio tek 2 godine u samostanu kao fratar i još uvijek nije bio svećenik, a pisao je tadašnjem duhovnom upravitelju. Pismo se čuvalo u dnevniku oca Pija. Puno godina kasnije otac Agostino je izvadio taj ispisani papir iz dnevnika i dao ga Markizi Giovanni. Papir je, kako smo rekli, bio datiran na 1905. godinu, a to je bila godina njezina rođenja i tako je i ona sama postala svjesna cijele priče o prisutnosti oca Pija prilikom njenog rođenja. Stručnjaci za rukopis potvrdili su da je to rukopis oca Pija i da je iz 1905. U njemu je otac Pio pisao svom tadašnjem duhovniku, ocu Agustinu, sljedeće: prije nekoliko dana dogodio mi se neobičan događaj dok sam bio u zboru zajedno s ocem Anastazijem. Bilo je negdje oko 23 sata 18. dana prošloga mjeseca, dakle isti dan kada je Markiza rođena. Odjednom sam se našao vrlo daleko u nekoj vili, gdje je jedan otac umirao dok mu se rađala djevojčica. Tada mi se ukazala Gospa i rekla mi: povjeravam ovu bebu tebi. Ona je dragi kamen, neobrađen, nebrušen. Radi na njoj, glanca je i učini je što sjajnijom, jer želim da me ona jednoga dana krasi. Ne sumnjaj, ona će doći k tebi, ali prvo ćeš je susresti kod svetog Petra. Ne sumnjaj, riječi koje i mi tako često trebamo čuti. Nedugo nakon toga se gospođa Leonilda, koja je sada bila udovica, vratila u Rim gdje su joj bili roditelji. Tako im je svima bilo puno lakše, jer su se mogli brinuti jedni o drugima, a i pomoći oko djeteta. 1922. Giovanna je počela sumnjati u svoju vjeru. Nije baš bila sigurna što učiniti, pa je otišla razgovarati sa svećenikom u baziliku svetog Petra u Vatikan. Tražila je po tamošnjim ispovjedaonicama svećenika s kojim bi razgovarala, no sve su bile prazne jer je ispovjed upravo završila.
Osvrnula se po crkvi i čula kako je netko iz spredovanice govori da će on poslušati njezinu ispovjed. Nakon ispovjedi željela je razgovarati s ispovjednikom, no stražar već pomalo uzran otvorio je vrata ispovjedaonice i rekao joj: "Zar ne vidiš da ovdje nikoga nema?" I zaista nikoga nije bilo. Godinu dana kasnije Giovanna je čula za nekog fratra kapucina koji živio gore u planinama u San Giovanni Rotondo. Odlučila je hodočastiti ovaj samostan, a ovako je izgledao njihov susret. U malom samostanu zateklo se mnogo ljudi, a bilo je nekoliko važnih ličnosti. Hodnik koji vodi od sakristi do klaustra bio je krcat, no uspjela je naći mjesto naprijed. Giovanna svjedoči kako je otac Pio prolazeći zastao točno ispred nje, pogledao je ravno u oči i smiješeći rekao: "Giovanna, poznajem te, rođena si istoga dana kad ti je otac umro." Ona nije znala što bi rekla. Idućega jutra pošla je na ispovjed kod njega. Otac Pio je, nakon udjelenoga blagoslova, rekao: "Kćeri moja, napokon si došla. Čekao sam te godinama." Giovanna mu je odgovorila: "Možda ste me pomiješali s nekom drugom djevojkom." Otac Pio je odgovorio: "Ne, nisam se zabunio. Prošle si godine jednoga ljetnoga popodneva došla s prijateljima u baziliku Svetoga Petra, tražeći svećenika koji bi te mogao prosvjetliti u pogledu dvojbi tvoje vjere. Tamo si susrela kapucina i razgovarala dugo s njim. Taj kapucin bio sam ja." Padre Pio je tada objasnio: "Drago dijete, slušaj me. Kada si se trebala roditi, blažena me djevica nosila sve do Udina u vašu vilu. Željela je da budem uz tvoga oca tijekom njegove smrti, te mi je rekla: vidiš, u ovoj sobi umire čovjek, on je glava obitelji. Spašen je kroz suze i molitve svoje žene i kroz moje posredovanje kod Gospodina. Njegova žena upravo rađa dijete, povjeravam to dijete tebi." Padre Pio zaključuje: "A sada me pusti da se brinem za tvoju dušu, kako je to blažena djevica zahtijevala." Giovanna je briznula u plać i upitala Padre Pia: "Što to znači? Što mi je činiti? Trebam li postati časna sestra?" Otac Pio je odgovorio: "Ne moraš, nego ćeš često dolaziti u San Giovanni Rotondo i ja ću se brinuti za tvoju dušu i znaćeš što je volja Božja za tvoj život." Od tog trenutka Giovanna je postala duhovna kći oca Pia i redovito ga odlazila vidjeti, razgovarati s njim, tražiti njegovo vodstvo i savjet za svoj život. Prilikom smrti oca Pia ona je bila jedina žena kojoj je bilo dopušteno prisustovati. 10 godina kasnije i sama Giovanna pridružila se fratru na nebu. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se preplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Također na našoj web stranici, čiju poveznicu možete naći u opisu videa, možete upisati svoje molitvene nakane za sljedeću svetu misu koju će svećenik služiti na nakane svetog Padre Pia i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e